Rak je bolest cijele porodice, posebno kada su u pitanju naši najmlađi, jer im je potrebna posebna pažnja i podrška roditelja. Pored svih problema sa kojim se suočavaju u procesu liječenja djeteta, roditelji oboljele djece bore se i za pravo dužeg bolovanja. S tim u vezi na 15. februar, Međunarodni dan djece oboljele od raka, Udruženje Srce za djecu oboljelu od raka u fokus je stavilo obnavljanje inicijative za omogućavanje dužeg bolovanja. Inicijativa je podnesena 2017. godine. Međutim, iako je postojala volja i želja, do sada nije realizovana. Na današnjoj online konferenciji o ovoj temi razgovarali su sa zastupnicima Zastupničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine kako bi se pronašlo najfunkcionalnije rješenje za realizaciju ove inicijative. Jednostavno želimo da tekst bude konsenzus sviju nas i da onda jednostavno veoma brzo budemo svi ponosni i kao roditelji i kao zastupnici i kao građani Bosne i Hercegovine da smo ovaj zakon riješili i da smo pomogli našoj djeci i našim roditeljima. Svako dijete je individualno. Kada je sve idealno, liječenje je dugotrajno od 6 mjeseci pa do 2 godine, a gdje su u nekim slučajima i komplikacije kod djeci. Već sam spomenula, poprilično je oštećen budžet jedne porodice. Želimo i zahtijevamo pravo na 100% zarade od plaće radi intenzivne njege i brige o djeci. Nije to veliki udar na budžet federacije. I ukinuti potrebno prisustvo roditelja na komisiji za bolovanje. Nema potrebe roditelja odvajati od njegovog djeteta. On treba da bude u svoje dijete, da bude potpuna pažnja, potpuna pratnja svom djetetu. To je jedno nešto što je jedan od osnovnih standarda u liječenju djece oboljele od malignih oboljenja. Kako navode iz udruženja, nisu rijetki slučajevi da roditelji ili staratelji djece oboljele od raka napuštaju posao jer im nije dovoljno bolovanje od 42 dana koliko zakonski imaju pravo. Pored produženja bolovanja za roditelje, inicijativa ima za cilj da se roditeljima tokom bolovanja obezbijedi i pravo na 100% zarade od plaće radi intenzivne njege i brige o djeci. Ovo pravo je već riješeno u zemljama u okruženju, a čak i u Republici Srpskoj u regulativi je pravo na naknadu plate u iznosu od 100% dok traje liječenje djeteta. Kako je istaknuto, ovo nije preveliko opterećenje za budžet federacije. Zastupnici, učesnici online konferencije, dali su podršku ovoj inicijativi i iskazali spremno za rad u kreiranju njenog prijedloga. Dogovoreno je da se u narednih 10 dana održi zajednički sastanak predsjednika i članova radnih tijela Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, Odbora za zdravstvo i Odbora za socijalnu zaštitu, na kojem će se diskutovati ova problematika. Mi smo već istraživali, vjerujem da su to i kolege i kolegice i ranije možda radili, pa evo da to pokušamo preklopiti i vidjeti u stvari šta možemo najbolje ponuditi, kako bismo onda već za naredni mjesec imali možda i u nekom prednacrtu ili nadati se u nacrtu spremno za predati u proceduru kao 2 radna tijela. Od malignih bolesti u svijetu godišnje oboli oko 300.000 djece. U Bosni i Hercegovini broj na godišnjem nivou iznosi 90 djece, od toga 60 u Federaciji i Brčko distriktu i 30 u Republici Srpskoj. Postoje 2 centra za liječenje djece u Sarajevu i Tuzli i ohrabrujući su podaci da je procenat izliječene djece oboljele od leukemije oko 80-90%, dok je nažalost procenat oboljele djece od tumora oko 50%. Ovo je svakako alarm za državu, ljekare, farmaceutske kuće da se priključe zapadnim zemljama u istraživanju takozvanih pametnih lijekova kako bi procenat izlječenja bio veći.